Dobar dan. Ponavljanje gradiva matematike osnovne škole započet ćemo sa skupovima brojeva. Prisjetit ćemo se koje skupove brojeva imamo i nekih osnovnih svojstava koje vrijede na tim skupovima. Krećemo naravno sa najjednostavnijim skupom brojeva, a to su prirodni brojevi. Skup prirodnih brojeva označavamo sa velikim slovom n i njegovi elementi su brojevi 1, 2, 3 i tako dalje, koje navodimo unutar vitičastih zagrada. Dakle, što znamo? Znamo da prirodnih brojeva ima beskonačno mnogo. Dalje, ne postoji najveći prirodan broj. Svaki prirodan broj ima neposrednog sljedbenika. Što to znači? Neposredni sljedbenik broja 352 je, na primjer, broj 353. Primijetimo samo da svaki broj ima beskonačno mnogo sljedbenika, ali samo jednog neposrednog sljedbenika. Jasno vam je razlika, ali tako? Broj 1 je najmanji prirodni broj. Pa to u stvari znači da onda svaki prirodan broj osim broja 1 ima neposrednog prethodnika. Broj 0 nije prirodan broj. O tome trebamo voditi računa i vjerojatno ste naišli na oznakicu, tu ćemo se prisjetiti, skupa n sa malom nulicom dole. To je riječ o skupu koji osim svih prirodnih brojeva u sebi sadrži još nulicu. Dakle, riječ je o nekakvom proširenju skupa prirodnih brojeva i to naravno nije isto što i skup prirodnih brojeva. Skup prirodnih brojeva proširujemo na skup cijelih brojeva. Cijele brojeve, odnosno skup cijelih brojeva, označavamo sa velikim slovom z. Njegovi elementi su svi prirodni brojevi, nula i negativni cijeli broj. Cijelih brojeva ima također beskonačno mnogo. Svaki prirodan broj je cijeli broj, to je jasno, je li tako? Svaki cijeli broj ima neposrednog sljedbenika i neposrednog prethodnika. Brojevi simetrično smješteni na brojevnom pravcu s obzirom na nulu nazivaju se suprotni brojevi. Na primjer, broj 25 i njemu suprotan je minus 25. Broj 0 kažemo da je suprotan sam sebi. Udaljenost cijelog broja od nule naziva se apsolutna vrijednost cijelog broja. Pa primijetimo da to znači da suprotni brojevi imaju jednake apsolutne vrijednosti jer je njihova udaljenost od nule jednaka, oni su simetrični na brojevnom pravcu s obzirom na nulu. Dakle, apsolutna vrijednost od broja 7 je potpuno ista kao apsolutna vrijednost od broja minus 7 i jedan i drugi su jednaki 7. Tu ćemo samo još i primijetiti da je apsolutna vrijednost cijelog broja koji nije nula uvijek pozitivan broj. Skup cijelih brojeva proširujemo sa skupom racionalnih brojeva. E sad, što su uopće racionalni brojevi? Ajmo se prisjetiti, to nam je dosta važno. Racionalan broj je broj koji se može zapisati u obliku razlomka kojem je brojnik cijeli broj, a nazivnik prirodni broj. Dakle, ova rečenica zapisana matematičkim zapisom glasi ovako. Idemo pogledati što gore piše. Dakle, skup Q je skup svih brojeva oblika m kroz n sa svojstvom da je m, koji ovdje vidimo riječ o brojniku, element z, dakle cijeli broj, a n, odnosno nazivnik, je element skupa prirodnih brojeva. Dakle, ova rečenica matematički zapisana glasi ovako. Ono što je nama važno, to je znati kada je broj racionalan. Znači, racionalan je broj, onaj broj koji se može zapisati u obliku razlomka kojem je brojnik cijeli, a nazivnik prirodni broj. Što vrijedi za racionalne brojeve? Njih također ima beskonačno mnogo. Jako važno, svaki cijeli broj je racionalan broj. Pa zašto? Pa svaki cijeli broj mi lako zapišemo u obliku razlomka. Ne znam, 13 je cijeli broj, ali je to i 13 kroz 1, pa naravno da je racionalan. Racionalan broj nema neposrednog sljedbenika i neposrednog prethodnika. E, ovo je dosta bitna stvar za primijetiti. Dakle, zašto nema? Jer koji je prvi broj koji slijedi neposredno iza broja 1 polovina, odnosno 0,5? Dakle, koji god vi broj kažete, ako kažete 0,51, između 0,5 i 0,51, ja još mogu reći beskonačno mnogo racionalnih brojeva koji se tu nalaze. Dakle, ovo je zanimljivo svojstvo, dakle, nema u skupu racionalnih brojeva, nemaju svi brojevi neposrednog sljedbenika i neposrednog prethodnika. Između svaka dva racionalna broja nalazi se beskonačno mnogo racionalnih brojeva. Kako možemo zapisati racionalni broj? Ovo su tri načina kako ih zapisujemo. Ovaj prvi nam je mješoviti broj, dakle 2 cijela i 3 petine.
što kao razlomak možemo zapisati da je 13 petina ili kad ga pretvorimo u decimalnom broju, onda je to 2,6. Dakle, ovo je sve jedno te isto zapisano na tri različita načina. Iracionalni brojevi. E sad, što je skup iracionalnih brojeva? Njega označavamo sa slovom i. Kažemo da je to skup svih brojeva koji se ne mogu zapisati u obliku razlomka s cjelobrojnim brojnikom i prirodnim nazivnikom. U prevodu, to su svi brojevi koji nisu racionalni. Na koje iracionalne brojeve ste do sada naišli? Pa ne znam, korijen iz 2, pa pi, korijen iz 3 kroz 2. Ovdje sam samo malo prokomentirati, dakle ovaj korijen iz 3 kroz 2 je kao zapisan u obliku razlomka, ali ovaj razlomak nema cijelobrojni brojni, korijen iz 3 nije cijelobrojni, zato naravno ovdje je riječ o iracionalnom broju. Ili ovakav, decimalan broj sa beskonačno mnogo decimala, pogledajte kako sam pisala decimale, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, jasno je da ovo ide do beskonačnosti, neće se dogoditi nikakvo ponavljanje. Što je važno znati, beskonačni neperiodični decimalni brojevi su iracionalni, evo to je upravo primjer ovdje ovog zadnje koji se lijepo vidi da je beskonačan neperiodičan, a znamo da ukoliko bi bilo kojeg od ova tu tri broja pokušali zapisati u obliku razlomka, u obliku decimalnog broja, imali bi beskonačno decimala koji se ne bi ponavljali. I to su sve iracionalni brojevi. E sad kad stavimo na hrpu sve racionalne i sve iracionalne brojeve, onda dobivamo skup koji zovemo skup realnih brojeva. Dakle, realni brojevi u sebi sadrže sve racionalne i sve iracionalne brojeve. Što je važno znati? Svaki realan broj možemo zapisati u obliku decimalnih brojeva. Decimalan broj imamo dvije vrste, on može biti konačan ili beskonačan. Primjerice, konačan decimalan broj, ne znam, 3,2. 3,2 mi lako zapišemo u obliku razlomka, to je 32 kroz 10, što samim tim znači da je svaki konačan decimalan broj racionalan broj i može se zapisati u obliku razlomka s cjelobrojnim brojnikom i nazivnikom. Beskonačan decimalan broj imamo dvije vrste. On može biti periodičan ili neperiodičan. Periodičan je također racionalan, dakle to su oni brojevi sa točkicama, ne znam, jednu trećinu, ako idemo zapisati kao decimalan broj, to je 0,333, pa onda to pišemo kraće 0,3 s točkicom. Dakle, sve te sa točkicama zovemo periodičnim brojevima i zapamtit ćemo da su oni racionalni. Dok beskonačni, neperiodični, jedini nisu racionalni, što znači da je riječ o iracionalnim brojevima. Dakle, ovaj nekakav pregled nam je dosta važan da znamo prepoznati da li je nekakav broj racionalan ili iracionalan ukoliko je zapisan u svom decimalnom obliku. Idemo još kratki pregled, znači kako stoje svi ovi skupovi brojeva. Ako skup svih realnih brojeva zamislimo da predstavljamo ovim žutim pravokutnikom, on se dijeli na dva dijela. Jedan dio čine racionalni brojevi, dok drugi dio čine iracionalni brojevi. Unutar skupa racionalnih brojeva nalaze se cijeli brojevi. Unutar skupa cijelih brojeva prirodni brojevi. Evo, ovo je ovako pregledno da se vidi taj odnos skupova, ova četiri skupa, odnosno pet, ako naravno i brojimo skup realnih brojeva, kako to u stvari izgleda. Dakle, svi prirodni su cijeli, svi cijeli su racionalni, racionalni i iracionalni nemaju nijedan zajednički element, ali kad se stave na jednu hrpu, čine skup realnih brojeva. I evo prvog primjerčića, koliko je racionalnih brojeva među brojevima? 0,67, 6 minus 7 u zagradi na kvadrat kroz 6 i 6 korijena iz 7 u zagradi na kvadrat. Idemo pogledati, dakle, ovaj prvi broj 0,67 je konačan decimalan broj i odmah je jasno da je on racionalan, tu nemamo što filozofirati. Ovaj drugi broj, 6 minus 7 na kvadrat kroz 6, pa jednostavno ukoliko ovo oduzmemo i iskvadriramo, minus 1 na kvadrat, 1 šestina, dakle razlomak, pa je racionalan. I ovaj treći broj, 6 korijena i 7 na kvadrat, kako kvadriramo? Ovdje reći o umnošku, to je znači 36 puta 7, on je čak i prirodan, pa je naravno i racionalan. Dakle, što smo dobili? Vidimo da je prvi racionalan i drugi i treći. Odgovor na pitanju zadatku je sva tri broja su racionalna. Primjer broj 2,
koji od brojeva nije prikazan na brojevnom pravcu. Sad ovdje vidimo brojevni pravac, malo ćemo baciti pogled na ovu slikicu, evo nam nule. Vidimo da su nam tu na pravcu nacrtana 4 negativna broja i nude nam 4 negativna. I sad se moramo malo snaći. Idemo vidjeti po redu. Dakle, ovdje pod A nam je zadan broj minus 1,1 trećina. Između minus 1 i minus 2 mi imamo ovdje dva broja. To bi mogao biti recimo ovaj nekako odokativno kada bi se ovaj tu dio dijelio na tri dijela. Da vidimo idući broj minus 8/5 zapisat ćemo kao mješoviti. Dakle, to je minus 1 cijelo i ostane nam još 3/5. Dakle, on se isto nalazi u ovom intervalu između minus 1 i minus 2. Možda je riječ o ovom broju. Idemo ih sve proučiti pa ćemo se onda odlučiti što je rješenje. Pod C minus 19/10 je minus 1,9. I sad ovo je već jako blizu minus 2, jel tako? To bi trebalo negdje tu biti. I vjerojatno je odgovor na pitanje da baš taj broj nedostaje, ali idemo pogledati i ovog zadnjeg. Minus, korijen iz 49 kroz 9, ovo 49 i 9 su nam prekrasni brojkice, oba su kvadrati, lijepo izvadimo taj korijen, imamo minus 7/3, što je minus 2,1. Dakle, minus 2,1 i sad vidimo da je ovo očito D, ovaj bi trebao biti B, ovaj A samo ovaj C koji bi trebao biti jako blizu broja minus 2 nam nedostaje. Jel tako? Njemu dakle nedostaje 1/10 da dođe do broja 2 i očito je odgovor na pitanje C i on jedini nije prikazan na brojevnom pravcu. Tu samo primijetimo da ovdje imamo još jednu točkicu prikazanu, ali ovo je broj koji je manji od minus 1. Po nekoj procjeni bi to bio broj minus 9/10, ali to nije ovaj broj jer ovaj ima minus 1,9 i to je očito tu nekakva zamkica da se zaletite pa da mislite da je ovo C, ali nije. Dobro. Uspoređivanje brojeva, dakle kako uspoređujemo decimalne brojeve? Vjerojatno to znate, ali nije zgorega ponoviti jer mi na našim inicijalnim testovima imamo porazne rezultate ovakvog tipa zadatka. Pa da vidimo. Dakle, od dva decimalna broja veći onaj koji ima veći cijeli dio i to je prvo što gledamo, cijeli dio. Pa, ukoliko im je taj cijeli dio jednak, onda se gleda prva decimala, gledajući redom udesno od decimalne točke. Znači, gledate znamenku desetice. Pa, ko ima veću znamenku desetice, on je veći. Ukoliko im je znamenka desetice jednaka, gledamo znamenku stotice. Pa, ko ima znamenku stoticu veći, on je veći. Ako ne, i tako dalje. Dakle, znamenku po znamenku. Tu samo primijetimo da ukoliko je reč o negativnim decimalnim brojevima koji imaju jednak cijeli dio, veći je onaj koji je manji po apsolutnoj vrijednosti. Dakle, zašto je ovo ovako? Pa zato što je s negativne strane, da tako kažemo, sve naopako. Znači, ukoliko morate poredati decimalne brojeve koji su negativni, onda ih poredate kao da su pozitivni, a to onda okrenete naopako, recimo. Vidjet ćemo poslije na primjeru što sam u stvari mislila. Samo da spomenemo kako možemo razlomke usporediti. Ukoliko je riječ o razlomcima sa istim nazivnikom, naravno da je veći onaj koji ima veći brojnik, jel tako? Što ako imamo razlomke koji nemaju isti nazivnik? Pa onda imate, možete birati, možete ih napisati, odnosno proširiti ih tako da oni imaju isti nazivnik, pa onda gledate brojnik. Ili uvijek imate i mogućnost da svaki razlomak zapišete kao decimalan broj pa uspoređujete decimalne brojeve. To je dakle što je vama u tom trenutku se čini jednostavnije. Da li ćete uspoređivati kao razlomke ili kao decimalne brojeve, to ćete sami odlučiti. Evo primjer 3, kaže porede po veličini brojeve. Ovdje imamo evo 1, 2, 3, 4, 5, 6 brojeva počevši od najmanje. E sad ono što je tu dobro napraviti da se čovjek tu ne izgubi, to je prvo primijetiti da imamo ovdje zadana tri pozitivna broja. Idemo usporediti ova tri pozitivna broja za početak. Dakle, gledamo cijeli dio, oni svima je isti cijeli dio je 2. Prelazimo na prvu decimalu, odnosno decimalu desetinke, ovdje to 0, 1 i 0. E sad jasno je da ovaj koji ima jedinicu ovdje će biti najveći od njih trojice. Dok da bi ovu dvojicu sporedili, prelazimo na iduću decimalu, znamenku stotice. Ovdje je nula, stotinke, pardon. Ova ima nulu, a ova jedinicu i jasno je da je ovaj veći. Znači, ako ja moram poredati od najmanjeg, što smo upravo zaključili? Da je najmanji ovaj, pa onda
ovaj i na kraju ovaj. Dakle, svi imaju isti decimalan dio, ovdje je znamenka desetinke 0, 0, ovdje 1, dok je ovdje stotinka 0, 1 i tako dalje. Dakle, lagano smo poredali ove pozitivne brojeve. Ali u zadatku imamo i tri negativne broje. I sad tu može doći do zabune. Dakle, što smo rekli, možda je najbolje ih prvo poredati kao da nemaju ove minusiće. Znači, kad bi gledali pozitivne brojevi 2,11, 2,1 i 2,02, evo ja sam ih ovdje odmah poredala po veličini. Zašto? Opet svi imaju jednaki cijeli dio. Znamenka desetinke 1, 1, 0 i ovaj kako ima ovdje na stotinki jedinicu, ovaj 0, jasno je da je ovo poredano od najveće ka najmanjem. A s obzirom da ja imam negativne brojeve, u stvari ovdje je situacija naopaka, pa je minus 2,11 manje od minus 2,1 manje od minus 2,02. Kad sve to spojim, znači ove negativne sa ovim pozitivnima, evo odgovora na pitanje u zadatku. Svih šest brojeva smo poredali po veličini. Dakle, ovo je naravno da je ovo lagano, ali se čovjek može lako zabuniti i trebate biti precizni. Zbrajanje brojeva. Dakle, samo da malo nazive ponovimo, 40 plus 23 je 63, da se 40 i 23 zovu pribrojnik, 63 se zove zbroj ili suma se također koristi kao naziv. Svojstva zbrajanja, prije svega komutativnost, koja kaže da ukoliko zamijenimo mjesta pribrojnicima, zbroj ostaje nepromijenjen. Dalje, asocijativnost zbrajanja. Znači, promijenimo li redoslijed zbrajanja više pribrojnika, zbroj se neće promijeniti. Odnosno, potpuno je svejedno da li ću ja prvo zbrojiti 43 sa 23 i tome dodati 17, ili ću zbrojiti 23 sa 17 i tome dodati 43, rezultat je potpuno isti. Oduzimanje, dakle, 40 minus 23 je naravno 17, 40 se zove umanjenik, 23 umanjitelj, a 17 razlika ili diferencija. Samo primijetimo da oduzimanje naravno nije komutativno, ni slučajno nije isto 2 minus 3 i 3 minus 2, nije ni asocijativno i nema ta lijepa svojstva kao zbrajanje. Množenje brojeva. 40 puta 23 920, brojevi 40 i 23 se zovu faktori, rezultat množenja se zove umnožak ili produkt. Množenje je komutativno i asocijativno i o tome vodimo računa. Dakle, kad moramo pomnožiti tri broja, biramo redoslijed kojim ćemo množiti. Što dalje vrijedi? Vrijedi svojstvo distributivnosti množenja prema zbrajanju, odnosno oduzimanju. Da pojasnimo što to u stvari znači. Ako ja moram zbrojiti 42 puta 73 sa 42 puta 27, onda ću, je to potpuno isto kao da 42 pomnožim sa 73 plus 27. Ovako nekako svojstvo, odnosno zapisivanje ovog lijevog strane jednakosti u ovom obliku, mi kažemo da smo izlučili zajednički faktor 42, ali se to u stvari zove distributivnost množenja prema zbrajanju. I naravno, potpuno ista stvar je i kada je riječ o oduzimanju i kad se taj faktor nalazi kao drugi faktor, primjerice 73 puta 42 minus 70 puta 42 je potpuno isto što i 73 minus 70 puta 42. Na primjer, pogledajte, ako ja moram zbrojiti 5x minus 2x plus 3x plus x minus 43, ova prva četiri elementa, prva četiri pribrojnika u ovom zbroju, svi imaju x-ić, 5x-ića minus 2. I tu u stvari kad mi to zbrajamo, to je sad vama već rutina, ali što, koje svojstvo koristimo? Pa upravo ovu distributivnost množenja prema zbrajanju. Dakle, kad zbrojimo ova četiri prva elementa, to je potpuno isto kao 5 minus 2 plus 3 plus 1 x. Primijetite, ovaj minus 43, s njim ne možemo ništa, samo ga prepišemo i ovdje vidimo da je odgovor na pitanje 7x minus 43. Dakle, možemo zbrajati samo potpuno iste elemente. Jel? Pogledajmo drugi primjer. Kaže, izračunaj 134 puta 756 plus 134 puta 244. Pa naravno da mi ovo možemo izračunati tako da sad bjesomučno krenemo množiti ova dva troznamenkasta broja, pa ovo pomnožimo, onda to zbrojimo, no međutim,
Iz aviona se vidi ovaj faktor 134 koji ima i jedan i drugi, pa ako to primijetimo i primijenimo svojstvo distributivnosti, dakle to je potpuno isto kao da 134 pomnožim sa zbrojem ova dva broja 756 i 244, što je jako lijepo namješteno na 1000 i ovdje dobijem taj rezultat za par sekundi ukoliko sam primijetila ovaj faktor 134 i naravno ukoliko znam svojstvo distributivnosti množenja prema zbrajanju. Dakle, uvijek malo pogledajte što je to što treba izračunati, možda se nešto lijepo ga vidi, nemojte odmah krenuti množiti prije nego što treba. Uvijek stignete na kraju pomnožiti ukoliko se to stvarno mora napraviti. Primjer 4. Evo, izračunajte što kraćim putem, naravno bez džepnog računala. Ovdje ja trebam zbrojiti 6 troznamenkastih brojeva. Možete ići po redu, ali malo ćemo baciti pogled. Recimo ovaj 352 mi se čini da bi bilo najzgodnije zbrajati sa ovih 778. Zašto? Pa zbog ove dvojkice na zadnjem mjestu jedinice, ovdje je osmica, da namjestimo tu nulicu na kraju. Dalje, 761 ćemo zbrojiti sa 239, također ćemo dobiti nulicu na kraju i ova dva. I sad vidimo da ovdje je riječ o potpunoj namještaljci, jer kad se zbroje ovi parovi brojeva, kako smo rekli da ćemo ih zbrajati, evo ovdje imamo 1130, ova dva su 1000, ova dva su zajedno 1000 i tu lako i vrlo brzo dolazimo do rezultata. Da smo išli, ne daj Bože, zbrajati po redu, namučili bi se, možda bi čak negdje i fulali, ali ako bi i točno računali, izgubili bi puno vremena da dođemo do ove 3130. Ista stvar je kod množenja. Recimo, ja sad moram pomnožiti ovih 6 brojeva. Ma pa malo ću prvo pogledati što to treba i vidim da je jako zgodno pomnožiti 4 sa 25, 2 sa 5 i onda ova dva koja su mi ostala zajedno. Dakle, 4 puta 25 je 100, 2 puta 5 je 10 i ovo je 66 i opet vrlo brzo dolazim do točnog odgovora na pitanje. Dijeljenje brojeva, 25 dijeljeno 2 je naravno 12,5. 25 se zove dijeljenik, 2 je dijelitelj, 12,5 je količnik, odnosno kvocijent. Prisjetimo se cjelobrojnog dijeljenja. Znači, što znači cjelobrojno dijeliti? Ako 25 dijelim sa 2, rezultat cjelobrojnog dijeljenja je 12, imam ostatak 1. Dakle, 1 se zove ostatak, a 12 je količnik, odnosno kvocijent. E sad ono što nam je dosta važno, kako se ovo cjelobrojno dijeljenje zapisuje matematički. Što to u stvari znači? Dakle, ako 25 dijelim sa 2, rezultat je 12 i plus ovaj ostatak koji ne mogu podijeliti sa 2. Dakle, 25 kroz 2 je 12 i još plus 1/2. Ukoliko ovo jednakost pomnožim sa 2, što ću dobiti? 25 je jednako 12 puta 2 i plus 1. Dakle, ovo cjelobrojno dijeljenje možemo zapisati ovako ili ovako, jedno i drugo je dobro, ali morate to tako napraviti, a ne primjerice da je 25 podijeljeno sa 2 jednako 12 i još plus 1. To ne bi bilo točno, 12 plus 1 je 13, a 25 dijeljeno 2 nije 13. Dakle, ovdje je jako važno da napišete plus 1 koji ne mogu podijeliti sa 2. Primjer 5. Idemo odmah vidjeti što ovdje imamo. Napiši najmanji troznamenkasti broj koji pri dijeljenju sa 17 ima kvocijent dvostruko veći od ostatka. Dakle, ja broj dijelim sa 17. Dobijem kvocijent koji mora biti dvostruko veći od ostatka. Sad je jako važno da ovaj y bude kroz 17 i njega ne mogu podijeliti. Ako sam sa y označila ostatak, onda ovdje imam kvocijent 2y. Sva mudrost ovog zadatka je u stvari u tome da vi ovu rečenicu znate zapisati na ovaj način. A ako smo to zapisali na taj način, sad ćemo sve to lijepo pomnožiti sa 17. Ovdje ćemo dobiti x jednako 34y plus y. Ovo lijepo možemo zbrojiti, dakle x je 35y. I sad se vratim još jednom, pročitam tekst zadatke, jer ovo jesu dvije nepoznanice, no međutim ja tražim najmanji troznamenkasti broj x koji zadovoljava ovo svojstvo. E sad, kada ovdje stavim y je 1, 2, 3 i tako dalje, tražim kada ću dobiti troznamenkasti i vidim da ukoliko stavim da y jednako 3, x će postati troznamenkast i to je upravo odgovor na pitanje. Dakle, najmanji troznamenkasti broj
koji pridjeljenju sa 17 ima kvocijent dvostruko veći od ostatka je broj 105. Zašto? Evo samo provjera, 105 je dakle 17 puta 6 i plus ostatak 3. Prisjetimo se dalje prioriteta računskih operacija. Znamo da prvo moramo računati izraze u zagradama. Nakon toga obavimo množenja i dijeljenja redom kako je naznačeno, dakle s lijeva na desno, i konačno zbrajanje i oduzimanje kako je naznačeno. Primjerice, koliko je 2 plus 2 puta 2? Pa ovdje naravno vodimo računa o prioritetu računskih operacija i prvo množimo. Dakle, 2 plus prepišemo, 2 puta 2 je 4, naravno da je rezultat 6. Dok da je zadatak glasi ovako, da smo imali ove zagradice, prvo bi računali broj u zagradama, pa je to 4 puta 2, rezultat je 8. Ili koliko je 4 dijeljeno 2 dijeljeno 2? Znači, imamo 2 puta dijeljenje, to je isti prioritet jer dijelimo po redu, prvo podijelimo 4 dijeljeno 2 je 2, ovo je dijeljeno 2, drugi prepišemo i konačno 2 dijeljeno 2 je 1. Da smo ovdje imali zagradicu recimo, onda bi prvo morali izračunati u zagradi. To bi bilo 4 dijeljeno 1 i rezultat bi bio 4. Evo ovdje se lijepo vidi ta razlika kada vodimo računa u prioritetu računskih operacija. Primjer 6. Kolika je razlika zbroja brojeva 7 osmina i minus 5 četvrtina i razlike tih brojeva? Dakle, ajmo sada ovu rečenicu zapisati matematički. Kolika je razlika? Dakle, ja moram nešto oduzeti. Što oduzimam? Zbroj brojeva 7 osmina i minus 5 četvrtina i razliku brojeva 7 osmina i minus 5 četvrtina. Dakle, 7 osmina plus minus 5 četvrtina, od toga moram oduzeti 7 osmina minus minus 5 četvrtina. Sad sam tu samo lijepo zapisala, dakle, matematički, što je to što moram izračunati. Sada krećemo računati. Prvo ćemo ove male zagradice, krećemo uvijek od unutarnjih zagradica, skinuti. Dakle, ispred ove prve zagradice je plus, pa naravno ostaje ovaj predznak minus 5 četvrtina. Ispred ove male zagradice je minus, minus i minus daju plus. Trenutno imamo ovo. Sad ćemo u svakoj zagradici svesti na zajednički nazivnik koji je očito 8. Dakle, ovdje svodimo na osmicu. 7 osmina, ovdje ostaje 7, kako je ovdje bilo minus 5 četvrtina, sada ovdje imamo minus 10 i ovdje slično 7 plus 10. Oduzmemo jedno i drugo, dakle ovaj minus 3 osmine, minus smo prepisali, 17 osmina, ova dva broja imaju isti nazivnik i sad imamo minus 3 i minus 17, što je minus 20 kroz 8 i na kraju naravno to još i skratimo. Evo ovdje piše minus 10 kroz 4, ali može se naravno još skratiti. Jel tako? Rezultat je minus 5 polovina. Ovakav isti zadatak je mogao i općenito biti zadan. Dakle, moglo je pitanje glasiti kolika je razlika zbroja brojeva A i B i razlike tih brojeva. Dakle, isto, samo što nemamo 7 osmine minus 5 četvrtine, nego brojeve A i B. Dakle, razlika zbroja brojeva A i B i razlike brojeva A i B. Kad smo to lijepo napisali, opet se prvo riješimo ove zagradica. Ova prva samo se briše, ispred druge zagradice je minus. Mijenjamo predznake, sad vidimo da bi se ovdje A i A dokinuo i da je rezultat 2B. Provjerit ćemo da li smo i gore dobili 2B. Nama je ovaj B bio minus 5 četvrtina. Kad ga pomnožimo sa 2, sve se slaže. Primjer 7. Koliko se dobije kad se razlici brojeva 4 i 2 trećine doda umnožak brojeva 1,3 četvrtine i 2 trećine, pa se zbroj prepolovi. Dakle, idemo prvo ovaj prvi dio zadatka zapisati. Dakle, koliko se dobije kad se razlici brojeva 4 i 2 trećine, razlika brojeva 4 i 2 trećine, doda umnožak ova dva broja. Evo, to je ono što moramo izračunati. U prvoj zagradi svodimo na zajednički koji je 3 i imamo gore 12 minus 3 plus u drugoj zagradici, ja sam prvo ovdje mješoviti broj zapisala kao razlomak, dakle 1,3 četvrtine je u stvari 7 četvrtina. Primijetite da ova ovdje zagrada više mi ni nije trebala, ali dobro. Ovdje oduzmemo 12 minus 2 kroz 3, to je 10 trećina. Ovdje prije množenja, uvijek prije množenja gledamo da li možemo nešto kratiti da bi dobili manje brojeve. Evo 4 i 2 bi se lijepo tu skratili,
gore bi ostala jedinica, ovdje dvojka, pa je zato ovaj umnožak 7 šestine. Sad je ovdje preostalo svesti ovu dvojicu na zajednički nazivnik koji je očito 6. 20 plus 7, dakle 27 kroz 6. Skratimo još sa 3 i odgovor na pitanje je 9 polovina. No međutim, sad bi čovjek rekao odgovor je D i treba biti jako oprezan, to je bio samo prvi dio zadatka, jer kaže kad smo izračunali taj zbroj da ga još moramo prepoloviti. Dakle, 9 polovina još moramo prepoloviti i dobit ćemo 9 četvrtina i sad vidimo da je u stvari odgovor pod A, a ne pod D. Ovo je ovdje bila zgodna klopka na koju je čovjek mogao se uhvatiti. Primjer 8, još malo računanja, moramo izračunati koliko je ovo. Idemo redom, vodimo naravno računa o prioritetu, ni slučajno nećete sad oduzeti 3-2, nego ćemo prvo ovaj 0,25 zapisati lijepo kao razlomak, to nam je 1/4. Ovdje već možemo odmah i množiti, -1/6 sa -18, minus i minus prije svega primijetimo da je predznak plus, a 6 i 18 se krati i to je 3. Dobili smo ovo, sad gledamo što je iduće što ovdje treba izračunati, naravno pomnožiti ova dva broja. Dakle, ovo ostalo nećemo dirati, samo ćemo izmnožiti 2 × 1/4, opet se krate 2 i 4 i to je -1/2. I sad je preostalo samo ovo sve tu pozbrajati. Zgodno je primijetiti da su 3 i 3, 6, a da je ovih 5 polovina minus 1 polovina 4 polovine, odnosno 2, i odgovor na pitanje je 8. Evo još jedan malo duži računski zadatak. Moramo ovo izračunati. Da vidimo od kud ćemo krenuti. Dakle, prvo ćemo ovaj ovdje decimalni broj ipak zapisati kao razlomak i ovaj decimalan kao razlomak, da nam je situacija malo jasnija. Dakle, 3 dijeljeno minus 1 polovina na kvadrat. Ovaj razlomčić smo prepisali. 1,02 zapisali kao 102 kroz 100. I ovdje smo odmah ovaj umnožak pretvorili u množenje sa recipročnim brojem, znači puta 125, plus, nema potrebe da pripisujem korijen iz 49 kroz 3 kad znamo da je to 7/3. Nastavljamo sređivati ovo u zagradici, kvadrirat ćemo zagradicu ovu, minus 1/2 na kvadrat je naravno 1/4, ali kako ja ovdje imam 3 dijeljeno 1/4, ja sam odmah zapisala da je to 3 puta 4. Sada idemo ovdje množiti. Prvo ćemo pogledati umnožak ova prva dva faktora. E, tu se već svašta nešto krati. Ovaj 2 i 100 se krate sa 2, znači tu će mi ostati 1, ovdje 50. A 51 i 102 su jako lijepo namješteni da se skrate sa 51. Tu će mi ostati 1 gore 2 i tu mi se sve skratilo. Ovdje mi je ostalo 2/50 i još smo prepisali puta 125. Nastavljamo dalje, naravno sad pomnožimo 3 × 4 = 12. Primijetim da ovaj ovdje umnožak ovdje se još da kratiti 2,50 i 1/25 i samo još to moramo pomnožiti sa 125. 25 puta 25 skratim, to mi je 5, pa će mi u cijeloj ovoj uglatoj zagradi ostati 12 minus 5 plus ovih 7/3 vani, 12 minus 5 je 7. Plus 7/3, svedemo na zajednički i evo odgovore na pitanje, rezultat je 28/3. I još primjer 10, nešto drugačiji, samo da se prisjetite kako se ono traži, na primjer 1234. znamenke iza decimalne točke broja nekog, primjerice 4 × 333. Dakle, prvo što naravno radimo je broj 4 × 333 želimo zapisati kao decimalan broj. I ovdje je očekivano da ćemo dobiti beskonačan periodičan i za stvarno tu kad dijelimo vidimo da tu se počinje ponavljati ostatak, pa kada se ovaj razlomak zapiše kao decimalan broj, on je 0,012, 012 i tako dalje. Dakle, očito je njegov period 012, duljina perioda je 3, pa ukoliko ja tražim 1234. znamenku iza decimalne točke, taj broj znamenaka dijelim sa duljinom perioda. Kad to podijelim, kvocijent je 411 i imat ću ostatak 1. Što sad to znači? Kad bi ja ovdje išla ispisivati, ne daj Bože, sve te znamenke, da dođem do 1234. znamenke, morala bi 411 puta napisati 012, 012 i kad bi to sve napisala,
Kako sam ovdje dobila ostatak 1? Dakle, prva znamenka u idućem ponavljanju mog perioda je odgovor na pitanje. A kako je period 012, znamenka 0 se nalazi na 1234. mjestu iza decimalne točke. Eto, za početak to je to. Ja vas pozdravljam i sutra nastavljamo dalje.